Dobar dan, dragi gledatelji. Kako se polako bližimo kraju prve sezone Gerberovih čaroli, ovim putem želim vam se zahvaliti svima što ste odvojili svoje vrijeme i gledali Vinkovačku televiziju, termin kada je išla emisija. Kako ne bi bilo da sam cijelo vrijeme pokazivao trikove, a nisam vas naučio ništa, ovu emisiju odlučili smo posvetiti vama i naučiti vas neke trikove kako bi vi mogli zabaviti svoje društvo. Zato lijepo, udobno se smjestite, uzmite špil karata u ruku i pratite minute koje slijede. Evo, ako ovaj trik je idealan ukoliko se nalazite u nekome restoranu, možda negdje ručate ili nešto, ili jednostavno odlučite pokazati prijateljima pokoji trik. Pokažemo da imamo jednu čačkalicu, sve što moramo napraviti je samo malo puhnuti i čačkalica u potpunosti nestane. Kako bi je vratili, moramo proći rukom i čačkalica se ponovo pojavi. Ovaj trik vrlo je jednostavan. Sve što će vam trebati je malo ovako ljepljive trake ili selotejpa, treba će vam jedna čačkalica i sve što morate napraviti je uzeti, spojiti ovaj selotejp sa čačkalicom, zalijepiti sve na palac, na nokat i držati ovdje kako bi sakrili, jel tako, sami selotejp. Kada ste spremni za izvođenje, možete se pretvarati da možda čačkate zube ili nešto i samo onda kažete nekom, gledaj sada ovo, kada puhnete, čačkalica zaprave sakrije se ovdje iza palca. Znači u bilo kojem trenutku kada poželite vratiti čačkalicu, sve što morate samo proći rukom, čačkalica se pojavi. Sada možete ako malo uvježbate, ako nemate ovako jako ljepilo kao ovo, možete skinuti čačkalicu, dati na kontrolu, jednostavno sakriti, jel tako, palac na stol i niko ništa ne primijeti. Ovo je bio prvi jednostavni trik, a sada ćemo krenuti na trikove s kartama. Za ovaj trik koji ću vam sada pokazati potreban vam je špil karata. Stoga ukoliko još nemate karte u svojim rukama, brzo požurite i iskopajte ih negdje iz ladice i možemo krenuti. U ovome triku mađioničar da nekome da izvuče bilo koju kartu, znači može se izvući bilo koja karta. Ta osoba mora zapamtiti kartu, u ovom slučaju ja ću vidjeti o kojoj karti se radi. Moramo bilo kada nekome reći stop, on kartu vrati u špil, špil promiješamo jako, jako dobro. Drugome gledatelju kažemo da kaže bilo koji broj, može reći, ali pošto imamo 52 karte, nastavite da to bude broj između 1 i 52. Ili, ukoliko ne želite dugo čekati, recite da kaže bilo koji broj između 1 i 20. Evo, u ovom slučaju uzet ćemo broj 15. Vi uzmete i izbrojite 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pitate da li je to bila ta karta. Mislite da to nije bila ta karta. Znate što sam zaboravio reći? Zapravo vi ćete postati mađioničari. Kada prođemo ovako rukom, puknemo prstima, izbrojite ponovo sada 15 karata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. I pronašli smo našu desetku pik. Sada ćemo objasniti kako i vi možete izvesti ovaj trik. Ovo je jedan od mojih najdražih trikova, jedan od prvih trikova koje sam ja naučio sa kartama. Sve što moramo napraviti je uzeti i promiješati špil. Špil možete dati bilo kome da promiješa na bilo koji način. Kada je špil dovoljno dobro promiješan, uzmemo ga natrag sebi, ponudimo nekome kartu da izvuče koju god želi. Evo u ovom slučaju ćemo izvući sedmicu pik. E sada slijedi onaj dio na koji morate obratiti pažnju. Kada gledatelj bilo kada kaže stop, vi podignete špil na tome mjestu. Najjednostavnije vam je da sa desnim palcem karte držite ovako, jer ovo je pravilan način kako se drže karte. Znači, palac je na ovoj strani, kažiprst nam je ovdje i ova tri prsta nalaze nam se na desnoj strani špila. Ovo je znači pravilno
tako da možete vježbati i samo držanje špila. Sa desnim palcem sada prođete po špilu, kada neko kaže stop, podignete na tome mjestu, on stavlja kartu unutra, vi možete okrenuti glavu, možete napraviti bilo što da ispadne, da uopće vas ne zanima gdje će staviti kartu. E sada dolazi onaj malo teži dio na koji morate obratiti pažnju. Naučit ću vas jedno lažno miješanje. Kako ovu kartu staviti na vrh špila? Sve što morate napraviti, ja ću vam pokazati sa strane kako bi vam otkrio čemu se radi, ali vi kada izvodite, nemojte gledati u špil, gledajte negdje dalje. Prvu kartu sa špila iz desne ruke morate spustiti malo niže od ovih i sada samo nastaviti stavljati karte kao da ih miješate u bilo kojem redu. Što smo sada dobili? Dobili smo špil koji izgleda pomalo neuredno, ali kao što vidite ovdje nam se vidi jedna karta koja viri. Vi morate uzeti desnu ruku, pokupiti karte, vidite kako ja, točno ovdje i sada imamo ovdje jedan otvor, ne znam da li možete ovako vidjeti dobro, imamo znači jedan otvor. Sve što morate napraviti je sada ove karte koje se nalaze ovdje, morate ih spuštati u ruku dok ne dođete do kraja otvora. Sada ovaj špil odavdje bacite samo u ruku, izabrana karta sada je na vrhu špila. Sada slijedi onaj dio gdje vi morate malo glumiti, napraviti prezentaciju, jer sam trik po sebi nije težak, ali ono što čini dobar mađioničarski trik je sama prezentacija. Vi sada kažete nekome da kaže bilo koji broj od 1 do 52 ili ako vam se ne da dugo čekati, kažete broj do 20. Može bilo koji broj, neko reći evo 7, idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6 i vi pokažete kartu. To normalno nije karta koja treba biti. To je sve sada gluma kao da ste vi smotani, da ste pogriješili trik i tu će možda svi misliti joj, ovaj mađioničar nema pojma. Ali vi onda kažete, na primjer možete reći, sve što mađioničar mora napraviti je proći rukom po špilu kada vratimo karte, jer što se dogodilo? Vi ste zaprave prvu kartu sada stavili na broj koji netko želi. Ovo gdje ste vi pogriješili je samo bila fora kako bi vi mogli pronaći kartu na broju koji je rekao drugi gledatelj. Vi kada vratite ovaj špil odavdje na vrh, vi sada možete reći da postoji mađioničarski dah, da postoji mađioničarski pokret, možete izvući iz džepa čarobni štapić, malo začarati i kažete koji ste ono broj rekli 7. Ok, možda možete reći neću ja više uopće dirati špil, date gledatelju da on sada podijeli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karata i pronađete njegovu kartu. Time pokupite veliki aplauz i ispadnete jako, jako dobar mađioničar. Svaki trik koji ćete danas vidjeti morate dobro uvježbati, zato ćemo proći još jednom na brzinu. Znači gledatelju pokažemo špil karata, izmješa se, izvuče bilo koju kartu, pokažemo ju gledateljima, on može pokazati svima u društvu, vi jel tako držite špil, bilo kada kažemo stop, vratimo kartu ovdje, sada samo uzmemo i izmješamo, ovo može biti što neurednije kako bi sakrili ovu kartu koja nam viri, sada pokupimo ovu kartu, imamo ovdje, jel tako, jednu rupu, malo bacimo karte, stavimo kartu gore na vrh špila, ovo normalno ne pokazujete, ovo ja pokazujem samo vama, pokažemo da je ta karta na vrhu špila, sada kažemo bilo koji broj, 5, 1, 2, 3, 4, jao, pogriješio sam, sada pokupimo ove karte odavdje, vratimo ih na špil, napravimo čarobnu gestu ili pokret, izbrojimo 1, 2, 3, 4, i pronađemo kartu koju je gledatelj izabrao. Uživajte i vježbajte!
Nadam se da vam se svidio prvi trik koji sam vam pokazao. U ovome drugome triku mađioničar pokaže da ima špil karata, da opet bilo koju kartu da se izvuče. Kada se izvuče karta, karta se stavi na vrh špila, damo nekome da presječe špil, vratimo karte unutra, sada se mogu presjeći opet. Nadam se da ste zapamtili koja je bila karta, jer probat ćemo pronaći tu kartu. Mislim da je to bila ova karta. Lije? E sad ovako, ovo je jedan isto vrlo jednostavan trik, u njemu se koristi jedan princip koji se u mađioničarstvu proteže već dugi niz godina, čak i 1000 godina, reč je o ključnoj karti. Ključna karta je karta koju mi zapamtimo i prema kojoj se orijentiramo. Ukratko, kako bi izveli ovaj trik koji sam sada pokazao i objasnio, moramo li tako zapamtiti ključnu kartu, u ovom slučaju ona se nalazi na dnu špila. Nju možete zapamtiti da jednostavno pokažete da imamo sve karte u špilu, da su nam različite. Možete postaviti pitanje kao da li možda imaju džokeri unutra u špilu. Bilo što možete dok pričate samo s nekim, jednostavno pogledati zadnju kartu. Date osobi da izvuče jednu kartu iz špila. Kada izvuče kartu, odložimo špil na stol, zapamtimo kartu koja je, normalno zapamtite i ključnu kartu. Špil se presječe, izabrana karta vrati se u špil, završimo presjecanje, stavimo dvojku na izabranu kartu, možemo sada presjeći još koji puta, koliko god želimo. Kada presjećamo, moramo stavljati karte jednu po jednu na stol, to možete napraviti brže, sporije i morate samo čekati da vam se pojavi dvojka dijamant. Kada se pojavi dvojka dijamant, ona je znak da sljedeća karta je izabrana karta. Vi sad tu možete malo stati pa razmisliti jel sljedeća ili nije i kada god odlučite pokažete izabranu kartu gledateljima. Vježbajte ovaj trik, smislite neku svoju priču i razvijajte svoju maštu i kreativnost. Kako ste naučili dva trika i vjerujem da ćete ih učiti što bolje možete, red je da vam možda pokažem nešto što se zovu, ja bih rekao, neki potezi koji čine samo izvođenje trikova puno ljepšim i elegantnim. To su, na primjer, potezi kao lepeza, kao možda presjecanje sa jednom rukom koje vjerujem da će se svima svidjeti, pa ćemo krenuti od presjecanja s jednom rukom. To se inače zove Charlie cut ili Charlie rez, gdje pokažemo da imamo špil karata, pustimo špil u ruku. I sada kada uvježbate možete, jel tako, raditi, opa, vidite da i ja kad ne gledam ovako mogu pogriješiti. Znači, iz ovoga sada kad uvježbate možete raditi razne, kao što je ovo, kao što je ovo, pa možete pustiti da vam padne jednom. Kako bi ovo naučili? Morate imati špil karata, držati ih u poziciji u kojoj ste već čuli kako se karte pravilno drže, u djeliteljskoj poziciji. Ovako inače drže se karte u kasinima, ako ovaj niste znali. Sve što morate je staviti sada sve prste na desnu stranu karata, palac je na lijevoj strani karata. Pustite da vam padne polovica, vidite. Držite sada sa kažiprstom, povlačite na ovome ćošku i sada jednostavno karte same padaju. Znači moramo staviti sva četiri prsta ovdje, palac ovdje, pustimo da nam padnu karte, sa kažiprstom povučemo. Kada dođemo do ovoga samo počmete
razdvajati svoje prste kako bi karte mogle same učiniti ovo ostalo. Kada to naučite, sljedeće što možete napraviti je, vidite da je sada malo ovdje različita pozicija, ova tri prsta su nam na lijevoj strani, mali prst nam je iza kao potpora i palac nam je ovdje. Sve što sada morate napraviti je, kako bi dobili ovu rotaciju, vidite kako ja radim sada ovo, je zarotirat, ubaciti ovaj prst ovdje i jednostavno okrenuti samo gornju. Ovo će vam sve možda u početku se činiti malo komplicirano, vjerujte i meni je bilo. Nekada mi je malo i teško ovako sporo objašnjavati, jer već automatski sam navikao raditi neke stvari, ali vidite, sada možete spojiti i ovo, možete spojiti ovo. Znači, kod ovoga prvoga presjecanja karte pustimo da padnu, napravimo ovo. Znači, za ovaj drugi moramo pustiti karte da nam padnu, nastojite da imate manju količinu karata u početku kako vam ne bi ispadale. Moramo zarotirati sve i samo pustiti da nam padne. Mali prst nam je iza kao potpora i karte nam padnu u ruku. Ono što sam isto pokazao bila je lepeza, koja kada ju izvježbate može izgledati ovako, pa možete onda napraviti dvije lepeze. Kako napraviti lepezu? Sve što morate je uzeti karte, staviti ih u lijevu ruku, otprilike ovako. Palac nam je u samom ćošku, karte leže na ova, na dva prsta, na srednjem prstu i na kaži prstu. Kada ih stavite, morate samo od iza raširiti karte ovako. Ovako ćemo pokazati od iza. Karte se drže i raširimo ih u lepezu. Sad se možete malo ohladiti, napravite ovako pauzu. Ovo ćete morati malo vježbati. Puno bolje je imati, na primjer, bicycle karte nego neke obične karte, ali bicycle karte daleko su kvalitetnije od karata koje možete kupiti kod nas u trgovinama. Malo su plastificirane i ljepše su za raditi lepezu. Još jedan od zanimljivih poteza koje ću vam pokazati je jednostavno ispuštanje karata iz ruke u ruku. Sve što morate napraviti je uzeti špil karata, tri prsta staviti na prednji dio špila, palcem držite stražnji dio i kaži prst savijete i s njime napravite lagani pritisak na špil. Sve što sada morate napraviti je lagano početi otpuštati. Vidite kako će vam u početku karte padati. To neka vas ništa ne zabrinjava. Probajte 2-3 puta napraviti da vam ispadnu tako, kako bi dobili sami osjećaj kako morate puštati karte. Ukoliko vam 2-3 puta ne bude dovoljno, slobodno iskoristite jedan cijeli dan i jednostavno samo puštajte karte da vam ispadaju iz ruku. Kada to uvježbate i kada dobijete taj osjećaj kako karte padaju, možete uzeti i onda vježbati brzinu kojom ćete ispuštati karte u ruku. To su, na primjer, zanimljivi potezi. Kada naučite ovo, sjetite se prvoga trika u kojem smo dali gledatelju da izvuče kartu. Možete mu onda reći stop, on može zapamtiti kartu. I sad vi možete uzeti i jednostavno samo izmiješati špil karata i staviti kartu na vrh špila. Nakon karata vrijeme je da vas naučim i koji trik sa kovanicom. Kovanice su nešto što koristite svakodnevno, ne morate ih
kupovati, možete ih potrošiti normalno, ali s njima možete izvoditi divna mala čudesa. Prvi trik koji ću vam pokazati sa kovanicom je da pokažemo da imamo kovanicu od 2 kune, prebacimo je ovdje u lijevu ruku, kada puhnemo one u potpunosti nestanu i sada pojavimo opet kovanicu. Ovaj trik je jedan od osnovnih trikova i u njemu se koristi jedan od osnovnih načela, mogu reći, magije, a to je zapravo lažno prebacivanje. Pokažemo da imamo kovanicu, kada idemo prebaciti iz desne u lijevu ruku, sve što moramo je staviti palac na kovanicu i pretvarati se da smo stavili u lijevu ruku. Sada publika misli da se kovanica nalazi ovdje, no kovanica je zapravo u našoj desnoj ruci. Kod mađioničarstva i kod izvođenja trikova najbitnije je da malo glumite. Tako, ukoliko volite glumiti, mađioničarstvo će vam proći super i moćete izvoditi bolje trikove. Ukoliko ne volite, vrijeme je da počnete glumiti. Sve što sada napravite je malo puhnete, jedan po jedan prst lagano otvarate kako bi dali dozu malo mističnosti. Puno je bolje otvoriti ruku ovako nego doći samo, jel tako? Puno je bolje kada napravite lijepo elegantni pokret. Sada pokažete da nema, kovanicu sada čuvamo ovdje u ruci ili možete držati ovako i kada god poželite možete ju pojaviti ispod lakta, možete ju pojaviti iza nečijeg uha, možete ju pojaviti, uzeti špil karata pa izbaciti iz špila karata, sve sada ovisi o vašoj mašti. Najbitnije kada izvodite trikove da ih izvodite ispred ogledala ili, kako bi ja volio reći, da uzmete kameru, danas imamo svi skoro mobitele koji imaju dobru kameru, stavite na neko postolje i snimate da vidite kako to izgleda za prave. Budite što prirodniji kada izvodite trikove, nemojte stiskati ruke, probajte naći najprirodniji položaj vaših ruku i vašeg tijela. Znači, pokažemo da imamo kovanicu, kada je prebacujemo u lijevu ruku, kada nam prsti dotaknu prste, mi samo ubacimo palac. Ovo je, znači, potez koji se vidi iz moga ugla. Kada stavimo tu, sada samo glumimo da je kovanica ovdje, puhnemo, ona nestane i vi ju pojavite ovdje iz zraka. E ovako, sad nakon što ste naučili kako prebaciti kovanicu u lijevu ruku, to možete učiniti sa bilo kojim predmetom koji vam stane u vašu ruku. Može to biti možda loptica, prsten, u ovom slučaju uzet ćemo bonbon, znači prebacimo ga u ruku, bonbon nestane i pojavi se ovdje. Znači isto ga držimo kao kovanicu, stavimo ruku opušteno, kad prebacujemo samo ubacimo palač, puhnemo, bonbon nestane i sada ga pojavimo iz zraka ili možete pojaviti nekome iza uha ili ako hoćete osvojiti neku curu, pojavite bonbon iza uha. Sve vam je to sada mašti na volju. Nastojite samo što bolje uvježbati. Nikada nemojte izvoditi trik ukoliko niste sigurni kako ga izvesti, jer s time ćete dobiti samo kontra efekt. Vi ćete pokazati prijateljima, možda niste dovoljno uvježbali, oni će vam reći joj, znam kako to ide i vi ćete onda misliti da niste dovoljno dobri. Svaki zanat, kao i mađioničarski, morate vježbati, morate ga izvesti milion puta da bi taj trik izgledao i ispao super. Zato svako svoje slobodno vrijeme nakon što napišete zadaću ili odradite svoj posao ukoliko radite ili obavite sve ostale zadaće, nastojte iskoristiti da vježbate. Kada dovoljno puta izvedete trik sami sa sobom i budete sigurni da ste ga dobro naučili i smislite jednu jako dobru priču, onda odite i pokažite svojim prijateljima. Hvala vam svima.